za ljepši grad. Uz vašu pomoć i na vaš zahtjev stižemo određene kvartove. Ovoga puta to su ravnice. Sa mnom je Milena koja je prijavila ovu lokaciju. Mm-hmm. Promijenili smo koševe na našem igralištu koje je prije bilo neupotrebljivo. Promijenili smo znači mreže iza golova, iscrtali smo igrališta. Sada čistimo već cijelo igralište, tako da je već sada ogromna promjena napravljena na ovom sportskom igralištu. Prekjučer sam bila na super koncertu u Saksu, a na ovoj akciji sam se odazvala jer ona njeguje i voli moj grad, Zagreb, kojem treba isto tako jako puno njega, malo je šebik. Kako bi ti se to reklo, šebik, malo je otrcan. Tako da ovakve akcije gdje su djeca, gdje je zelenilo, gdje se to sve skupa nekako popravlja i obnavlja, je hvale vrijedno. Bravo za antenu. Volim užasno farbati lonce za cvijeće, tako da će sekcija ovog zelenila vjerojatno se okoristiti sa mnom. Eto, vidite, dokle je to došlo, da bi se bavili sportom, moramo sami to urediti. Pozdravljam akciju i baš mi je drago da je došla. Evo i u moj kvart, sad će ovi novi neki klinci još više uživati kad je sve to skupa ljepše. Zološki vrt ostaje do daljnjeg tamo gdje je. Ona podržava akciju za ljepši grad treću godinu za redom. Čim je sport u pitanju i ove stvari oko sporta, znači tereni, dvorane i to, mislim da je onda to, mislim da je to jako bitno. Ljudima u Zagrebu je najdraži kvart onaj gdje se navikli, znači ono gdje stekli nekakvu naviku, nekakvu svoju rutinu. Uvijek se može koji detalj popraviti, ali ovaj moj dio grada mi je stvarno lijep. Nekad bi bili vani igrali se čak i kad bi kiša padala. Me najviše ljutilo kad sam bio klinac da idem na koš u park a da nemam mreže. Ja mislim da ovo jako bitno za ove generacije mlade, da mogu izaći malo iz kuće, da ne budu kao mi ovako Facebook i to. Meni je Zagreb prekrasan grad i nemam nešto što bi drastično mijenjao, ništa u njemu. Dvije akcije uspješno su iza nas, mislim računam da je i ova uspješna iako još nije gotova. Preostala nam još jedna lokacija koju ćemo sređivati sljedeće subote 28. travnja. A ako se ispostavi da je to negdje u vašoj blizini, računam da ćete svakako doći i ponovčino da uradimo i vaš kvart. Wow!